Dobar dan svima. Ja vas pozdravljam i posebno sam privilegiran i počašćen doista na ovako jednom impresivnom broju, jer to ipak prkosi i demantira sve one kvazi opinion makere, glasnogovornike, masterminde koji promoviraju da je jedino istina ono što oni govore. A oni u stvari cijelo vrijeme lažu vas i lažu narod. Jer jedino je normalno da svaki javni djelatnik izađe pred vas, kao što ja to činim godinama, i odgovaram na svaka vaša pitanja. Nikad se nisam skrivao iza glasnogovornika, iza opinion makera, iza PR-a, nego uvijek dođem glavom i bradom ispred vas i razgovaram. A onda oni koji bi poništili tu moju istinu, onda oni kažu, evo opet imamo monologe. Da, izađite vi pa vi monologizirajte i govorite i odgovarajte pred narodom istinom. A ne pošaljete svog glasnogovornika, uključite svoju PR menadžeriju i onda šta oni pričaju? Serviraju laž. Kako bi oni htjeli prikazati stvari. No dobro, želim vam svima zdravu i uspješnu i sretnu novu godinu, kao i svim građanima naše zemlje. I ja bih samo rekao, malo bi napravio jednu ispravku. Ova preskonferencija danas nije moja istina, nego to je jedino istina. Znate, nema više istina. Pokušavaju ljudi plasirati na razne načine svoje istine, ali ovo nije moja istina, nego jedina istina i ja ću to pokušati danas pred vama dokazati. Malo će biti neobična presica, malo će duže trajati, ali ako vam ne budem to sve ispričao plastično, nastavit ću vas i malo i nasmijavati, uveseljavati, zainteresirati. Mlađima ću možda biti malo dosadniji jer oni neće znati što je to bilo u vrijeme. Barišu će to sigurno uveseljavati jer on je već dovoljno star i iskusan da će se sjetiti tih vremena o kojima ću ja govoriti. No dobro, krenimo redom. Rođen sam 59. godine u gradu Rukometa i gradu Keksa, gradu Bjelovar. Znači, kad sam se rodio, znao sam za rukometni klub Partizan i znao sam za tvornicu Kestlin koja je proizvodila najbolje kekse na svijetu. Zašto sam počeo sa tim vremenom? 68. godine je u Bjelovaru vladala euforija jer je tadašnja generacija bjelovarskih kesizubaca poharala Europu i osvojila prvo mjesto u Europi u rukometu. To je generacija legendarnog Cvebe Horvata, braće Jandrokovića, oca današnjeg ministra vanjskih, odnosno predsjednika Sabora, Gordana Jandrokovića. Tu su Jakšeković, Smiljanić, Pribanić, Vidović i drugi rukometaši, neka mi ispričaju, koje nisam spomenuo u to vrijeme. I ja sam igrao rukomet, i moj brat je igrao rukomet, svi smo u Bjelovaru igrali rukomet. I te 68. godine sam, znači, ja imao 9 godina. Jedan od rijetkih ljudi koji je u Bjelovaru imao tranzistor, jer tada je bila, koji je imao televizor crno-bijeli u privatnom stanu, ta je bio na poziciji vjerojatno gradonačelnika ili nekog načelnika u općini, jer to nije bilo moguće imati tada niti televizor crno-bijeli. Samo si u zadrugama imao televizore i onda smo svi išli u zadrugu gledati televizijsku utakmicu i tako dalje. I sjećam se na današnjoj Sokolani, današnjem odnosno rukometnom igralištu u Bjelovaru koje postoji danas, koje je u asfaltu. Mi svi, nas nekoliko desetina bi se okupilo svaki put poslije treninga oko legendarnog Cvebe Horvata koji je imao tranzistor. I onda je dižao tranzistor na uvu, a mi smo svi bili klinci oko njega i slušali šta će na tranzistoru se javiti, kakav je rezultat utakmice Dinama ili nekog drugog protivnika. Pa bi onda bili tada neuporedivo bolji radijski reporteri kao što je bio legendarni Ivan Tomić ili Ognjen Naglić ili Edo Peci ili Marko Kamenjašević iz
Bosne ili Radivoj Marković i Marko Marković koji su bili iz Srbije. I kad bi oni prenosili utakmicu i kad si slušao utakmicu na radiju, to je bilo takvo uzbuđenje, ja vam, dragi prijatelji, ne mogu objasniti da to danas, čim bi vam ja to usporedio, takvo uzbuđenje. Kad čuješ huk na tranzistoru da ona publika jer napada njegov tim i ti napeto čekaš sad hoće li se Dinamo zabit gol ili kaže evo sad će gol, nije gol i oj, mi svi padamo u nesvijest po tom asfaltu ili Dinamo primi ovaj gol i ja lupam glavom u asfalt. Pa evo sad ću vas nasmijat na pokojnog vašega Tomislava Židaka, podsjetit kad sam ja to njemu evocirao jedan put i pričao kako sam bio nesretan kad bi Dinamo primio gol, pa bi onda na cesti Bjelovar Daruvar lupao glavom u asfalt, a on bi rekao, e pa vidi se danas posljedice. Ali vam hoću reći, nije me to sram ispričati jer je to tako bilo. To je bilo vrijeme kad sam ja zimi igrao bos nogomet u Bjelovaru, jer sam bio malo seljačko dijete, zadojen Dinamom, zadojen nogometom. Nisam imao mogućnosti da živim danas kao što žive naša djeca. I ja sam igrao od jutra do sutra nogomet. I stalno sam ga igrao bos. 71. godine me upoznaje moj trener tada u lokalnom klubu Mladoš Dralovi, Rajko Flak. Rajko Flak je otac od vašega prijatelja i kolege Igora Flaka, urednika sportske rubrike Večernjeg lista. On je bio tada komandant garnizona Bjelovarsko-bilogarskog garnizona i trener volonterski u Mladosti Zdravova. I primijetio je da moj brat stari Stojko i ja smo talentirani i pitao mog oca, kad je moj otac jedan put došao iz Njemačke sa Bauštele u Bjelovar, joj, vaša djeca su jako talentirana, bili vi htjeli da ja vašu djecu odvedem u Dinamo na probu? Mom tati kao da se gospa ukazala. I tako je gospodin Rajko Flak organizirao dolazak mene i mog brata Stojka u Zagreb na probu i mi smo tu prošli na probu u Zagrebu, to je bilo u vrijeme. Sjećam se, bila je jedna sjajna generacija u kojoj su bili Pšaker, Šutevski, Repalust, braća Majovi i tako dalje. I onda je bila druga generacija koja je bila Zajec, Krančar i tako dalje. I tu je bio moj brat Stojko koji je bio uz Zajca i Krančara najtalentiraniji igrač te generacije ili tih generacija. Bio je na jednom od najpoznatijih omladinskih turnira u svijetu, u Europi, u Jeređu, proglašen za igrača turnira. Uglavnom, Stojko je bio najtalentiraniji brat Mamić. Međutim, napravio u nogometu puno malo u odnosu na njegov talent, iako je bio, ako se sjećate, u onoj najboljoj generaciji Hajduka, trener mu je bio Tomislav Ivić, gdje su igrali Buljan, Rožić i Johnny i Šurjak i Jerković i od mlađih igrača su tada počeli igrati tata Čop od ovog našeg igrača Čopa, Juričko, onaj sin od onog legendarnog novinara Hajduka Jurička i jedan golman Budinčević, jer se sjećam da mi je brat tada otišao i na posudbu sa Čopom i sa Budinčevićem i sa Juričkom u Napredak Kruševački koji je tada prvi put izborio u Europu, a iz Napredka Kruševačkog je Pešić i Simović otišli tada u taj čuveni Hajduk, najbolji Hajduk tih godina. I brat mi je bio neviđeni talent, imaju zapisi o kojima je pokojni Ivić, najveći hrvatski trener ikad u povijesti, o njemu govorio, bio je neslučajno brz. Međutim, jako je patio moj brat što je morao napustiti Dinamo i nikad to nije mogao prežaliti i nije napravio pravu karijeru, iako je bio zvijezda i američkog nogometa u vrijeme Slaviše Žungula. Igrao u Kanadi, igrao u Australiji, igrao u mnogim klubovima, bio je jedan povratak kratki u Dinamo u vrijeme Čire Blaževića i tako dalje. I 71. godine u Zagrebu se rodio moj brat Zoran Mamić. Naš bivši igrač, bivši kapetan, trener Dinama. To je moja epizoda dolaska u Zagreb. Znači, što vam želim time reći? Da se to dogodilo prije 47 godina. I u tih 47 godina se nikad nisam maknuo iz Maksimira. Uvijek sam ovdje nešto bio. Uvijek sam bio
uz Dinamo. Dinamo je tada bio relikvija. Dinamo je bio smisao života. Po Dinamo si se identificirao ko si i što si. Nisi mogao prije u Jugoslaviji pričati da si Hrvat i naglašavati tako dalje. Nego kad si u vojsci htio odgovoriti onome kaplerovi kapetanu ili pukovniku, kažeš ja sam Dinamovac. A on kaže mjesec dana samice. Moram vam reći, te 71. godine kad sam došao, tata me je dovezao iz Bjelovara na probu i kad sam ugledao tu Maksimirsku ulicu i bio ovaj naš spomenik, ovaj legendarni Pimpek, Bože, tu sliku nikad neću zaboraviti. Vidio sam Zagreb. Moj tata je prodao kuću u Bjelovaru, kupio gradilište u Sesvetama, upisao me u školu Marijan Badel u Sesvetama i svaki dan me vozio iz Bjelovara u Sesvete u školu Marijan Badel, nakon škole na trening u Dinamo, tata bi paralelno gradio kuću u Sesvetama i navečer bi nas vozio u Bjelovar na spavanje. I tako godinu dana. To je moj život. I rodio se Zoran, brat, 71. godine u Zagrebu. Kako je to vrijeme bilo u Dinamu, samo da vam kažem da sam ja išao autobusom i tramvajem poslije, jel, iz Sesveta na trening. I nisam imao opremu Dinamo kao što danas imaju djeca. Svako je treniraju Dinamo. Imao sam, ako se sjećate, one crvene gačice za fizkulturu i običnu bijelu majicu. To mi je bio dres i gačice za Dinamo. I to sam nosio u najlon kesici i plus kopačke. Ništa nisi dobio Dinamo, ništa nisi zadužio Dinamo. I sjećam se, bila je silna privilegija skupljati lopte igračima Dinamo. I sjećam se da je moj tata donosio lak za kosu, pa perlom košulju, dobro ste čuli, perlom košulju, jer ko je donio u to vrijeme imao perlom košulju, taj je bio odmah kandidat za premijera države, ali donosio oružaru Andriji, da bi Andrija mene privilegirao, da bi ja mogao skupljati lopte. Jer je to bila najveća čast na svijetu, inače da povučem paralelu, zašto to naglašavam, mi danas dekretom moramo naređivati da 12 pobirača od škole koja ima nekoliko stotina igrača, da pobiru lopte. Jer Dinamo nije više ono što je bio. Ne Dinamo, da ne bi ispalo da nije Dinamo, nego nije ništa u Europi više. Sve je iskomercijalizirano, sve je izokrenuto. I da vam, kad smo već kod skupljanja lopti, jedna stvar mi je jako ostala upečatljiva. Svi se sjećate ovdje da je oboren rekord stadiona po posjećenosti gledatelja, bila je to utakmica kvalifikacijska između Dinama Zagreba i Osijeka. I ja sam skupljao lopte, ali zašto vam to sad pričam? I silno sam ponosan na to. 64.000 ljudi iza mene. Svi žele da Zagreb pobjedi i da uđe u ligu. I u poluvremenu ulazim u tunel sa igračima Osijeka i igračima Zagreba, zagrljen sa Perom Očibovom. On me vodi, maloga vodi pobirača, zagrljen me jedan put, nastane gužva i tuča. I čujete urlike, svi viču, ajme pobiše nas. A između ostalog viče Ljupko Petrović, legendarni trener, ajme pobiše nas. A niko ih ne bije, nego je sam bije Perom Očibov. Perom Očibov se naslonio ovako na zid i kako god koji dolazi, tap, samo padaju, kao kegle. I ja sam to sve mali razvoračeni gledao. To je bila jedna generacija Zagreba, do sad neviđena u hrvatskom sportu. Možda bi spomenuo to sa Dinamovom 82. ili sa 98. hrvatske reprezentacije. Zagreb je živio za NK Zagreb i zato još jedan put hvala
tim velikanima, Rukljaču i Bakoti, Čoporu, Moćibobu, Lipovcu, Ivaniševiću i drugima koji su u to vrijeme bili, što sam imao privilegiju da živim u njihovo vrijeme. Mogu bi ovako, ne znam koliko vas to zanima, mogu bi ovako satima pričati, ali moram to, moram i nadoći, moram se to sve evocirati. Istjerali su u tom periodu, znači kad sam ja došao 71. a vidjeli ste ovdje da sam vam postavio dvije slike, fotografije, kad sam ja igrao u Dinamu 73. i 74. Pa sam evo ovdje, mislim da je na ovoj slici, to bilo 70 i, pomozite mi, treće, jel? 73. Igrali smo predigru protiv Željezničara, bilo je 30.000 ljudi na stadionu. I sjećam se, igrao je Tomo Ivković, je branio na golu, mali Munjaković je igrao, vidite ga, onaj mali krajnji desno, je igrao tada, pa je igrao tada i Popovski, legendarni naš igrač malog rogometa, jedan od najboljih, ne znam da li je Pop na ovoj slici ili na onoj slici, igrao je tu Drago Dumbović, ne znam, na jednoj slici je Drago Dumbović. Ne znam, poslije ću vas pitati kad završimo predstavu da vidim jer znate koji sam ja, iako piše dole onaj spisak igrača, vjerojatno će se znati, ali baš bi me zanimalo da li znate koji sam ja. Uglavnom, ja sam bio jedini reprezentativac Jugoslavije iz Dinama. Ja sam bio jako, jako talentiran, bio sam nemogući borac. Nikad u povijesti Dinama netko nije bio takav borac na terenu kao ja. Ja sam bio najborbeniji igrač u povijesti Dinama. Međutim, malo me činjenica u pubertetu puknulo i oduzelo mi brzinu, pa sam sa centarfora završio na štoperu. I onda je došao profesor Kabeščak sa najvećom titulom u povijesti nogometa, on i Miljan Miljanić. Imao najveću titulu i istjerao je cijelu moju generaciju iz Dinama. A pazite, ja sam bio reprezentativac jedini Jugoslavije. I meni se svijet srušio, roditelji su mi bili u Njemačkoj, nije mi imao korecine, nije smak svijeta i tako dalje, ide u drugi klub. Ja sam kratko otišao u Trešnjevku jer je tamo došao legendarni Rudo Belin iz Belgije, se vratio kao nogometaš, preuzeo Trešnjevku, mi smo svi klinci otišli u Trešnjevku, Belin nakon dva mjeseca napustio Trešnjevku i napustili mi Trešnjevku i moj nogomet je bio gotov. Stari brat Stojko, on je bio čudo neviđeno po talentu i konkretan igrač. I isterali su me. Isterali su mene iz Dinama kao igrača reprezentativca Jugoslavije, mog brata Stojka kao reprezentativca Jugoslavije. I kad već o tome govorimo, isterali su i mog brata Zorana iz Dinama. Sva tri brata smo bili među najboljim igračima generacija i reprezentativci Jugoslavije i sva tri smo isterane iz Dinama. Zašto je to važno? To je važno jer je to mene obilježilo. Dodatno obilježilo. Pričao sam kako mi je sa 9 godina šta sam radio za Dinamo. To sam zaboravio reći da sam prvu utakmicu Dinama gledao sa drveta iz Maksimirske šume preko Sjeverne tribine jer nisam imao za ulaznicu. Prošvercao sam se u autobusu Čazmatransa iz Bjelovara do Zagreba i onda na drvo se popeo i sa drveta sam gledao prvu utakmicu ovdje Dinama preko Sjeverne tribine. A onda su mi porušili snove jer su nas tri brata, sva tri isterali iz Dinama. I ja sam valjda sve više i više želio i luđački volio Dinamo. I uvijek kad bi se Dinamo našao u nekakvim problemima, ja bi se pojavio kojim bi svojim luđačkom energijom i svim drugim dijelima o kojima ću poslije govoriti, pomagao taj Dinamo da valjda ostvarim te svoje dječačke snove o tom velikom Dinamu. I dolazi 82. godina. Što o 82. godini reći? To, evo, ja sad se bojim da mi koža ne odleti s nogom. Nikad narod ovih prostora nije nešto tako slično vidio. 50-60 hiljada ljudi je marširalo ovdje na stadionu Dinamo, Dinamo i Čirin poklič ruke i zamah. Ali je i 4 miliona Hrvata u Hrvatskoj i 4 miliona Hrvata u inozemstvu disalo i marširalo za igračima Dinama
i za Čirom Blaževićem, bili oni navijači Hajduka, Rijeke, Osijeka ili bilo koga. Svi su oni bili jedni tada, svi su bili Dinamo. To je bilo nakon 25 godina prvi put da je Dinamo bio prvi. I Dinamo je to iščekivao i Dinamo je pomrsio mnogima planove. Jer znamo da je jedan od najčuvenijih hrvatskih političara posle Tita, Vladimir Bakarić, ugradio u dokumente Saveza komunista da se na Dinamo, da Dinamo nikad ne smije biti prvi i da kad se na Dinamovom stadionu okupi više od 5000 ljudi, da se počne raditi sa diverzijama, da se to spriječi, da se to ne pretvori u ono što se eto pretvorilo u 82. To je bila Hrvatska, to je prodisalo sve, to je bilo Dinamovo proljeće. Ja sam bio sudionik toga Dinamovog proljeća kao navijač, kao fanatik i 82. sam se skumio sa Čirom Blaževićem kad sam se prvi put oženio, on mi je bio vjenčani kum. Nažalost, to je jako kratko trajalo. Čiro je već 83. otišao u Grasshopper i nikad nisam prestao plakati za tim vremenom. Pa sam uz mnoge vas ovdje, a sigurno je jedan od njih i Bariša, gospodin Tuđan, pozdravljam ga do AN sportskog novinarstva, pokojni Židak i drugi, pokojni Tiron. Smo vratili Čiru Blaževića 86. natrag u Dinamo. Spomenut ću tu 86. i 7. iz razloga jer sjećam se da smo doveli puno igrača tada od Radmila Mihajlovića, Škore Harisa, Čave Dimitrijevića, Mirka Lulića, Kasala, ne znam, možda sam nekoga pomiješao, oprostite mi, ali mislim da je to uglavnom to, i drugih igrača, mislim Jasmina Đeke. Ja sam tada vodio navijanje Dinama, jer su navijači Dinama bili na istočnom stajanju. I ja sam sa ograde bio taj koji sam vodio navijanje, a zašto ga pamtim i zašto ga naglašavam? Jer ja sam jedan od Bad Blue Boysa. Tadašnji zapovjednik policije na stadionu zvao se Bogunović. Ubio je Boga u meni sa pendrekom nakon utakmice. Nije ni sudački zvižduk završio, Škoro je dao gol u svom prvom nastupu protiv Crvene zvezde. Pobjedili smo 1-0. Ubio me, bio sam krvav, krv je liptala s mojih leđa na sve strane. Izvukao me iz ralja tih luđaka predvođenih tim Bogunovićem, tadašnji predsjednik Dinama i mislim da je bio gradonačelnik grada Zagreba Ivo Vrhovec. On mi je spasio život. Drugi događaj koji pamtim iz tog vremena, da li je 86. ili 87. to ćete vi pronaći, je bio kad je Dinamo izgubio u kupu protiv Banovića. I direktno iz Banovića je Dinamo otišao igrati prvenstvenu utakmicu kontra Hajduka u Splitu. I sjećam se tada legendarni Miljenko Smoje, koji je bio ikona Splita, zaštitni znak Splita i Dalmacije, je napisao u Slobodnoj Dalmaciji: jebeš pobiditi ovakav Dinamo. I ja sam vodio navijača Dinama na toj utakmici iz onog kaveza koji je danas na poljudu tamo na zapadnoj tribini. Imam i slike, imam i dokumentaciju iz tog vremena. I Dinamo krk, 4 komada. 0-4, 4-0 za Dinamo. I s moje jebeš pobiditi ovaki Dinamo, Dinamo 4 komada usred Splita. To govorim kakav sam bio kao navijač. Bio sam jedan od vođa, bio sam jedan od ljudi koji je za navijače, svoje suborce, svoje prijatelje ginuo. Pa sam tako, pomozite mi koje je to godine bilo, mislim da je to 90. godine, Dinamo igra u Banja Luci, to je ono zadnje prvenstvo Jugoslavije, kad je čuveni Oko Sokolovo Beusan sudio tu utakmicu
i istjerao 5000 navijača Dinama sa stadiona. 5000 nas je bilo. Zatvorili su navijače Dinama na nogometno igralište koje je bilo ograđeno žicom od, ne znam, 7-8 metara, znači nije se moglo izaći od toga i čuvani su bili od policije. Ja sam bio tada sa rukovodstvom Dinama. Bio je tada direktor Zajec i bio je, sjećam se da je bio počasni predsjednik Dinama, narodni heroj Marko Belinić s nama tada. I ja sam vidio što se dogodilo, vidjeli su svi, Bože, 5000 nema ljudi više na tribini. Nego su oni, ali oni nisu išli gledat što sam ježio grad, da su oni svi prepraćeni i zatvoreni na igralište tamo pored stadiona i u toj žici. I ja sam to išao vidio i ja sam se ušokirao. I ja se vraćam natrag i kažem Beliniću i Zajecu i drugima, ja kažem, pa naši dečki su zatvoreni u žici. Nisu se ne ukrenuli, ja kažem, možete si misliti šta sam im opsovao, ne smijem, moram radi vas i radi pristojnosti to prešutiti, inače bi ja to originalno rekao, ali vi znate, možete pretpostaviti što se dogodilo. I ja natrag među navijače, ubacim se i organiziram prijevoz za sve navijače iz Banja Luke do Zagreba i prehranu da se dostavi za te navijače. To je bio Zdravko Marić. Pa tako sjećam se utakmice u Novom Sadu, gdje igramo protiv Vojvodine, i to su sve bilo vrijeme tih tenzija, raspada Jugoslavije, raspada nogometne lige, i odjedanput su policija ili milicija tadašnja počela bjesomučno tući navijače Dinama. Ja sam jedini iz rukovodstva koji sam, nisam ja bio u rukovodstvu, sam sjedio uz njih, trčao preko cijelog terena s tribine, sam ušao u teren i trčao tamo i zajedno sa našim igračima i branili smo tijelima naše navijače od udaranja ovih milicijskih pendreka. I još jednu epizodu ću ispričati, a mogu bih tisuće ispričati. Tada mislim da sam već bio, da je počelo prvo hrvatsko prvenstvo, Dinamo igra u Pazinu protiv Pazinke. Uglavnom, nešto je bilo s našim navijačima i policija je počela tamanit bjesomučno naše navijače i jako ih je puno završilo u zatvoru. Sjećam se da je jedan od njih bio legendarni Zlodi, mislim. Ali nije Zlodi, ne, ali isto je bio jedan jako poznati, čak se poslije novinarstvom bavio jedan vaš kolega koji dolazi tu, sjetit ćemo se imena. Ali ih je bilo puno i išao sam u zatvor tamo i molio i preklinio da se ti navijači puste i tako dalje i tako dalje. Uvijek sam bio za navijače, pa tako i ovdje datira moje prijateljstvo sa legendarnim Sunarom Zvonimirom, kojeg je policija uhapsila ovdje jedan put na stadionu u Maricu i ja sam ga izvukao iz Marice i od tada je on moj vanbračni sin. Puno puta sam ginuo za navijače Dinama. I zadnja epizoda iz 87. Ako se sjećate, iz meni nerazumljivih razloga je Čiro počeo neke igrače tjerat, pa su tako završili u Zvezdi, u Prosinečki, pa Boro Cvetković, pa Janjanin, pa Ivković, pa Bračun. I naravno da je to meni bilo grozno, ja sam ga čak i napadao i vrijeđao zbog toga i tako dalje. Ali zašto je to važno? Od jedan put 87. neće Mlinarić, a Mlinariću istekao ugovor. Ali znate šta je Mlinarić bio u to vrijeme? Mlinarić je bio ikona jugoslavenskog nogometa, jedan od najboljih igrača u Jugoslaviji. A o Dinamo da ne govorimo, desetka, Dinamova plava desetka. I Čiro neće Mlinarića da se potpiše ugovor i neće da Mlinarić ide na pripreme s Dinamom, a Dinamo je išao u Pariz na turnir trofeje Paris Saint-Germain. Ja sam mislio da ću se ubiti. Predsjednik kluba je bio gradonačelnik Ivo Vrhovec, direktor kluba je bio legendarni vaš kolega Pero Zlatar i ja sam bio navijač. I ja kažem predsjedniku, Mlinarić dođe u klub i kaže, ja nemam izbora, ali evo dajem vam još sat vremena, ako mi
isplatite 120.000 maraka, ja ću potpisati za Dinamo, ako ne, ja idem u Hajduk, mirna mi je savjest. A već je društvo, zaštitit ću njihova imena, tu je bio jedan legendarni, onaj pomozite mi ime, kako se zvao društvo prijatelja Hajduka u Zagrebu i živio Petar Jozelić. Petar Jozelić, otac od Zvone Bobana Marinko i Mirjana, supruga od Mlinarića Majurec, su već bili dogovorili sve sa Hajdukom. I meni je to bilo nemoguće. Ja kažem predsjedniče Vrhovac i gradonačelnik, koliko vi možete novaca skupiti? Ok, kako Zdravko, ne mogu ja ništa. Ja kažem sjedi sve na auto. I mi u auto, u Ravnice, moj brat, bratić Pero je imao kafić Malboro. Ja znam da Pero ima novac i Pero će meni dati novac. Međutim, ne nađem Pero. Mi u auto, u restoran Okrugljak. Okrugljak je uvijek bio dom Dinamove obitelji. I ja kažem konobarima, dečki, imamo sat vremena, treba mi 120.000 maraka da Mlinarić ostane u Dinamo, inače idu u Hajduk. Svi konobari, Kecelje, legendarni Micek koji je sad glavni konobar u Baltazaru, ovaj, legendarni Damir Mali, Bučica još uvijek radi na Okrugljaku i drugi Stanko i tako dalje, skinu Kecelje u aute doma, vrate se za pola sata i meni predaju 120.000 maraka. I ja na stadion sretan, Mlinarić u 120.000 maraka, Mlinarić novi ugovor sa Dinamom, Pero Zlatar, Mlinarić i ja u avion i u Pariz. I dovedemo Čiru pred gotov čin. I Čiro nema izbora, naveče stavi Mlinarića da igra protiv Paris Saint-Germaina. Mlinarić sam pobjedi Paris Saint-Germain, 3 komada Mlinarić. Legendarni Lama, mislim da je bio golman, jel Tomašević, onaj čuveni gol. 3 komada Mlinarić isto veće. Naravno, nakon 6 mjeseci je Čiro utopio Mlinarića u Auxerre. Mene se niko nije sjetio niti da me pohvali, niti kao da mi plati. Dolazi 90. godina. Raspad Jugoslavije, raspad nogometne lige i jedna grupa ljudi koja je zabrinuta za raspad lige, što će biti sa hrvatskim nogometom i sa hrvatskom ligom, a prednjačili su u toj grupi Mladen Vedriš, svi ga poznate, pokojni Darko Tironi, koji je bio urednik zajedno, ne znam da li su se oni mijenjali, ja znam da je više navrata bio gospodin Tuđen, nekad i Darko Tironi, ali mislim da je u to vrijeme bio Darko Tironi, Duško Grabovac iz Rijeke, pokojni Ante Martinac, otac od Nikše Martinca koji radi u Hrvatskom nogometnom savezu, Vinko Hotko, nažalost isto pokojni, moja malenkost i svi dobri ljudi, od Tuđena, Goleša i tih dojena iz tih vremena, Draženovića, koji su tada bdjeli nad budućnosti hrvatskog nogometa. Mladen Vedriš je razdružio civilizirano hrvatski nogomet od Jugoslavenskog fudbalskog saveza i trebalo afirmirati Hrvatsku. Pa je došlo do te prve famozne utakmice Hrvatska-SAD, jer je trebalo izaći iz blokade sportske, trebalo je promovirati hrvatsku državu i preko jednoga našega iseljenika iz Kanade, mi smo ga zvali Mr. Anyway, a zvao se u stvari gospodin Opačak, smo došli do reprezentacije Amerike, a to smo sve organizirali ovi spomenuti ljudi, a platio je sve Jure Klarić, tada direktor Voća, koji nažalost evo danas provodi osamljeničke dane jer je prilično u nemogućnosti, pa ga ja pozdravljam i zahvaljujem se u ime hrvatskog nogometa u cjelini Jure Klarić, koji danas je u domu, bolestan i nemoćan, ako nas čuje, hvala ti Jure, ti si omogućio svojim novcem i uz dobru volju ovih ljudi da Hrvatska igra prvu utakmicu ovdje protiv Amerike, a sjećamo se da neki vrli autoriteti koje i vi promovirate svi, jel, to su vama svetinje, dok je Hrvatska ovdje igrala svoju prvu utakmicu protiv Amerike, su igrali u Zrenjaninu za reprezentaciju Jugoslavije. Ne mislim ništa loše, ali samo da se konstatira. 91. godine se igra prvenstvo, ako se sjećate jer je već rat, igra se prvenstvo po gradovima.
u 4 grada. Tada je predsjednik Dinama dr. Josip Šojić, trener Dinama Vlatko Marković. I tada, nažalost, Dinamo završava na sramotnom 5. mjestu. Iako se sjećate kulminacije, ovdje u sred Maksimira nam Inter, tadašnji i današnji Inter iz Zaprešića, uzima finale Hrvatskog kupa. To je bila najveća, jedna od najvećih blamaža Dinama u povijesti. Da je u drugom ili prvom hrvatskom prvenstvu završio kao 5. i izgubio kup od Diva i Zaprešića. Tada, 92. godine, ja opet sa svojim prijateljima dovodim čarobnjaka Čiru Blaževića, jer on je uvijek za krizne situacije i bio, doista je bio najkarizmatičnija osoba. I Čiro odmah 92. osvaja prvenstvo sa Dinamom, vraća naš autoritet i onda dolaze famozne 93. godina i 94. godina, kada Hajduk uz pomoć poštenog suđenja osvaja 2 titule. Ne, krivo, sad sam pobrkao, molite, da ja time pazi da ne pogriješim, to je bilo 2004. Tako, tako, ne, preskočio sam, ovo pričam već od 2003. i 2004. Ispričavam se. I ja sam samo čovjek i griješim. Uglavnom, taj period iza 92. slijedi ona privatizacija El Dinamo u kojoj smo Čiro i ja postali vlasnici, Česma i Montmontaža. Završilo je kako je završilo, ali bih vam htio ispričati da sam ja ovdje kao suvlasnik Dinama svojevoljno napustio Dinamo. Ja sam podnio ostavku, razočaran događajima koji se dešavaju, a poglavito time da se ne vraća ime Dinamo. Pa ću ispričati nekoliko epizoda. Znači, ja sam podnio ostavku, naglašavam, i otišao iz Dinama zbog toga jer nisam uspio vratiti ime Dinamo, ostavio sam svoje vlasništvo i svoju imovinu. To je prava istina. I sad da vas malo nasmijem. Igramo mi prvu utakmicu protiv Oksera u Maksimiru. Navijači su žestoki, navijači traže povratak imena Dinama. Ja sam gost na Radio Ciboni. I emocije me shrvaju, što nije meni teško. I ja u studiju pjevam himnu Dinama i ja kažem, ja vam se kunem da će sutra na Dinamovu stadionu prije utakmice Dinamo Okser biti Dinamova himna. Pored živog Tuđmana, pored živog Čire Blaževića, pored živog Gojka Šuška i svih drugih. Ja dolazim u klub ujutro i Ivanu Rotimu, vašem kolegi, Ivanu Rotimu, dajem, tad je bila kazeta. Ili već bio CD, ne znam, ali sam mu dao, učio, dali su mi sa Radio Cibone, himnu Dinama, i ja kažem, sutra izvoli to pustiti prije utakmice. Kaže, oću šef. Sad, vremena prije utakmice, ja idem hodnikom prema vano, ovim današnjim hodnikom u Dinamo, a cijela grupa ljudi na čelu sa predsjednikom Tuđmanom, Šuškom, Matom Granićem, i vidim Čiru Blaževića i Vijeku Brajevića koji je tada brinuo o osiguranju predsjednika Tuđmana. I Čiro teatralno viče. Šta ti je? Šta si ti umišljaš? Ko si ti da sabotiraš poglavara države? I tako dalje, tako sve te rekao, ma marš u pičku matrasi. I ja shvaćam da me Rotim prodao. Rotim je uručio kazetu Čiri Blaževića. To je moj bio prvi susret. Ne mogu vam reći šta sam ja njima još dodao oko imena Dinama. Inače, ovaj tu spomenik, to je napravio Zdravko Mamić, Goran Macko Kovač i nekoliko prijatelja. To smo mi tu stavili, ovaj spomenik Dinamovim navijačima, u vrijeme kad nitko nije smio pogledat prema predsjedniku Tuđmanu. Ja sam bio direktor kluba i ja sam naredio i dozvolio da se to radi baš tu. I niko se nije usudio to nikada maknuti. To je prva situacija bila oko imena Dinama. Druga situacija, glumci zagrebačkog kazališta Kerempu naprave predstavu Dobrodošli u plavi pakao.
i mi senzibiliziramo javnost i vi novinari nam isto pomažete koliko se usudite, pripremamo teren za vraćanje Dinama. I učini nam se da je došlo situacija kako ćemo to napraviti. I svi se dogovorimo kako ćemo to napraviti, a vidjet ćete ko su ti svi između ostalog. Uvijek se u to vrijeme igralo tenis i preferans kod gospodina Hotka i to večer mi smo znali da će isto biti tenis i preferans kod gospodina Hotka i mi smo dobili svi role, šta će Čiro reći, šta će Mikša reći, šta će Šibunić reći, šta će Rizvabegović reći, šta će Hotko reći. I igra se preferans, igraju ga predsjednik Tuđman, igra ga Gojko Šušak, igra ga Šimunić i Rizvanbegović. Mi svi okolo ostalo sjedimo, Čire nema jer Čiro je otišao da dogovori utakmicu prijateljsku između Hrvatske i Bosne i Hercegovine. To je trebao biti prvi tač između Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Da se malo politički situacija smiri i tako dalje. I dolazi Čiro. I predsjednik Tuđman ovako drži karte i kaže, je li Čiro, veli ovo nešto što oko, ne znam tu nešto imena i ovo, jel ti imaš nekakve tu veze ili spoznaje oko toga? Kaže, Čiro, predsjedniče, ja nemam pojma. A Čiro je u dogovoru s nama, šta će on reći, šta je njegov zadatak? On se je odmah zanijekao. Mikša koji je bio uvijek hrabriji, i bio je vic maher i za dobro raspoloženje, on izvuče odmah sebe i razvodni atmosferu, o ueli Čiro što si se borio. I svi prasnu u smijehu, uključujući i predsjednika Tuđmana, koji je shvatio da je po prstima su svi dobili, i mi, i kaže predsjednik Tuđman, dobro Čiro, onda, jesmo to završili tu temu za sva vremena? Naravno, gospodine predsjedniče. I igra se preferens, igra se posle tenis i u dva noći se još ide sjesti u dva noći. Lijepo vrijeme, sjeća se predsjednik Tuđman je imao bijelu košulju kratkih rukava, sjećam se onih njegovih glatkih mišića. I ja kažem, predsjedniče, mogu ja nešto reći? Kaže, izvolite. Ja kažem, predsjedniče, vaš svi lažu. Kaže, kako to mislite? Pa rekao, eto predsjedniče, mi smo došli sa jednim ciljem, dogovorili smo se, osjećamo javnost, vidite predstavu, mediji i tako dalje, moramo vam reći, navijači, mediji, svi žele Dinamo i tako dalje, i došli smo vam to večeras reći, a nitko vam se to nije usudio reći, ja vam kažem zašto smo došli. A on kaže, neće! I po stolu ovako, i ti si na liniji London, Brisel, Manolić. Ja kažem, dobro predsjedniče, ali ja vam kažem, takva je situacija. To je druga sekvenca oko imena Dinama. I treća, 2000. godine, nažalost, i prije toga, predsjednik je u teškom stanju, u bolnici je u Dubravi, i nalazimo se u kući od poznatog zagrebačkog obrtnika i gospodina Šelenića Željka u kući. Tamo se nalazimo pokojni Ivo Pukanić, vlasnik Nacionala, pokojni Tomislav Židak, ja i gospodin Šelenić. I dogovar i Canjuga, tadašnji predsjednik Dinama. I pada dogovor da idemo svi ujediniti i da idemo vratiti ime Dinamo. I 14.2.2000. godine sa ovih stepenica tu u Dinamu, Zajec iznosi vijest da smo vratili ime Dinamo. E, kad smo vratili ime Dinamo, mojom zaslugom, ali i mojih prijatelja, ali mojom zaslugom, 2000. godine Dinamo se nalazi u jednoj situaciji gdje je od Dinama ostalo samo ime. Ako se sjećate, ne znam da li je neko od vas bio, one izvanredne skupštine koju je sazvao određeni broj skupštinara, znači ona nije sazvana redovno, nego kao plod potpisa određenog broja skupštinara kojih je bilo dovoljno da se sazove izvanredna skupština i izborna izvanredna skupština.
Tada su klub vodili Canjuga Novosel, mnogi kapitalci veliki, a momčad je bila zastrašujuća. Ladić, Cvitanović, Jurić, Prosinečki i drugi. I cijela momčad je došla da da podršku Canjugi, Čiri i tom tadašnjem rukovodstvu. Sjećam se, ja sam izlazio 46 puta za govornicu. Kad bi god Čiro ili netko od njihovih rekao nešto za govornicom, onda bi mi Čiro došao, prolazio bi pored mene, kada je Šinja, opet je tata pobjedio. Međutim, nije tata pobjedio. Tada su skupštinari odlučili da svi moraju ići napolje iz kluba i tada je postao predsjednik kluba gospodin Barišić, koji je jedan od najuglednijih Hrvata u povijesti Hrvatske, jedan od najuglednijih gospodarstvenika u povijesti Hrvatske, koji je tada bio na funkciji predsjednika uprave Siemensa. On je inače i prije toga bio tri puta predsjednik i potpredsjednik Dinama. Uvijek je cijeli život stavljao svoje leđa i svoj ugled za potrebe Dinama. I tada, 2000. godine, prijatelji dragi, od Dinama je digao ruke svaki građanin Republike Hrvatske. Digao je ruke i dragi Bog, koji ne ostavlja, ali moram kolokvijalno reći, to je bilo vrijeme pustoši, raspada, kad nije bilo igrača, kad je Dinamo poslovao sa dva računa kao dioničko društvo i udruga građana, kad su igrači odlazili bez obeštećenja jer ih se nije plaćalo, kad se isključivao plin, kad se isključivala struja i evo vidite na ovim ovdje, evo Dinamo ostao bez plina, kako igračima isplatiti toliko, Dinamo je bankrotirao i zreo je za stečaj, nemamo 80 miliona, želimo dug, Miura nam prijeti isključenjem iz Europe, Dinamo je bankrotirao, ne zanima me amaterski Dinamo, Dinamo zbog Bogradine putuje u Parmu, Dinamo je bio Mercedes, a sad je bicikl, vlak. To je 2000. godina. Ako nas sud proglasi krivima, Dinamo se gasi, istečaje rješenje, kako igračima isplatiti itd. Inače da vam kažem, evo kako vam to izgleda. Vidite, Dinamo je bankrotirao. Dinamo je bankrotirao, zrelo je za stečaj. Ko je Canjugi iskopčao struju? Dinamo ostao bez plina. Dinamo je bankrotirao. Dinamo dužan 6 miliona maraka. Tko je Canjug iskopao struju? Dinamo je bio Mercedes, sad je bicikl. Dinamo ostao bez plina. Kako igračima isplatiti dugove? Nemamo 80 miliona. To nije stečaj, to je likvidacija kluba. Dinamo se gasi. Dinamo zbog kadene putuje u Parmu. Miura prijeti isključenjem iz Europe. Prosinečki, prije bih se bacio novac iz aviona nego ga uložio u Dinamo. Dinamo od sutra suspendiran ako ne isplati Mulika. Bivši bi 12 miliona eura, a sadašnji igraju za 100.000 eura. I Cvitanović pokrenuo stečaj Dinamo. To je, gospodo, Dinamo 2000. godine. Ovdje su vaši, ovo ste vi pisali, ja sam uzeo samo malo ovdje izvadaka, ovo ste vi pisali, press clipping sam izvadio, uđite u arhivu pa ćete vidjeti što je Dinamo bio 2000. godine. Ali, ja sam nagovorio tada predsjednika Barišića da podmetne leđa po Dinamo i on je došao i ovdje je Hametice ušpricavao Siemensov novac u Dinamo. A ako se sjećate, ne samo u Dinamo. Barišić je ušpricavao novac u nogometni klub Hajduk, u nogometni klub Rijeku, u nogometni klub Osijek i u nogometni klub Belupo. Toliko je bio veliki čovjek. Toliko je htio da budemo sve hrvatski. Njegovo prijateljstvo između Dinama i Hajduka je bilo spektakularno. Pa bi tako osigurao za malmografiju, za CT i tako dalje aparate, pa bi prvo išlo u Split, u bolnicu za firule, a za Zagreb ne bi bilo realizirano. Toliko je bio isfanatiziran da budemo svi zajedno kao jedna obitelj, naravno svatko da želi pobijediti svakoga drugoga. Znači, tada je Dinamo
bio toliko dužan. Ako se sjećate, 2000. godine je na vlast došao pokojni premijer Račan. U njegovoj vladi je bio ministar financija Crkvenac, profesor Crkvenac. I oni su došli u 4 kluba, Hajduk, Dinamo, Rijeku i Osijek, i konstatirali da su klubovi dužni negdje oko 1 milijardu kuna poreza. Sjećam se da je na Dinamo negdje između 350 i 400 miliona otpadalo na Dinamo. Znamo kako je to završilo. Mnogi moji kolege su bili 11 godina procesuirani na sudu, uključujući gospodina Vrbanovića, na kraju su pravomoćno oslobođeni. A Dinamo je 2004. godine završio u stečaju. Dinamo znači nije završio 2004. godine u stečaju zato što je bio dobar, nego što je bio u katastrofi. Nije bilo igrača, nije bilo novaca, nije bilo likvidnosti, nije bilo nikakve perspektive. I predsjednik Barišić, i tada je bio direktor kluba Zajec, nemaju više mogućnosti, ne mogu voditi klub. Ne mogu, nema više novaca, nema više snage. I pozivaju, konkretno gospodin Barišić, mene u pomoć. I ja već 29.1.2002. godine, evo ga ovdje, možete doći neko, ja vas molim da jedan od vas dođe kao svjedok koga vi izaberete od novinara da pogledate, ili dođite troje četvrt. Znači 29. ovo su dokumenti iz Dinama, analitičke kartice konta, kredit Mamić Sport agencija. Znači ja sam kao Mamić Sport agencija, moja firma, Dinamo posudio u 2002. godini 20 milijuna i 201 tisuću kuna. A nisam bio tada u Dinamo. Ja sam došao u Dinamo 5.11. Znači ja sam prije nego što sam došao u Dinamo i posudio sam Dinamu kao fizička osoba, 2002. Samo malo. 2002. Kao fizička kreditio, fizička osoba, mami Zdravko, pozajmice i tako dalje, 2 miliona kuna. Znači ja sam u 2002. godini 22 miliona kuna Dinamu posudio. Posudio sam 2003. godine kao Mamić nekretnine, jer sam tad imao i tvrtku Mamić nekretnine, 200 tisuća kuna, tu je papir. 2003. godine sam posudio Dinamu kao Mamić Sport agencija, sam posudio novih 20 milijuna 389 tisuća kuna. Koja je to godina? 2003. Znači 2002. 20 milijuna 201 tisuću, a 2003. godine 20 milijuna 389 tisuća kuna. Da vidim koliko je kao fizička osoba 2003. Ovako, znači to je to. I još sam 480 tisuća kuna posudio u 2004. godini, znači kao Mamić Sport agencija. To je kao Mamić Sport agencija. Ovo je kao Mamić nekretnine, samo 200 hiljada kuna 2003. I ovo je, gospodo, od 2002. znači 2 miliona kuna, pa do 2003. 4. 5. 6. 7. Ukupno sam ja posudio kao moje tvrtke i ja kao Zdravko Mamić 83 miliona kuna. Znači od 2002. godine do 2007. godine, evo tu su dokumenti službeni, Dinamovi dokumenti, 83 miliona kuna. E sad imamo paralelu. Ali to ću ipak malo kasnije ostaviti. Ali da konstatiramo to. Taj period iz 2000. godine. 2003. i 4. godine, sad dolazimo na ono što sam napravio lapsus, je šampion Hajduk 2003. na 4. i 2004. na 5. uz pomoć poštenog suđenja.
Svi ste vi to milijun puta napisali i niste pitali, ljudi su presuđeni, šta je sa trofejima Hajduka. Dinamo u odnosu kontra na Hajduka 2005. odnosno 2004. završava u stečaju i Dinamo završava u Ligi za bedaka. Stavite se u kontekst vremena. To se sve dešava u periodu od 2000. godine sa kulminacijom 2004. stečajem i Dinamovom Ligom za bedaka. Opet se pojavljam ja i kažem, sljedećih 10 godina će Dinamo biti prvak. Svi su mi se smijali, međutim, dogodilo se da je Dinamo sljedećih 10 godina prvak. Od Lige bedaka do 2015. godine i do mog hapšenja prvog u 7. mjesecu srpnju i drugog hapšenja u 11. mjesecu iste godine 2015. Dinamo je 10 puta za redom bio prvak i Dinamo je 10 puta igrao grupna natjecanja u Europskoj ligi ili u Ligi prvaka. E sad, ...2010. godine dolazi na vlast, nemam ništa da ne bi mislili da ono kad kažem gospodin Račan s njegovo ime izgovaram sa poštovanjem, da ne bi ispalo da ja nešto politički ovdje arbitriram. Ali je činjenica da je te 2000. godine njegova vlada, odnosno ministar financija Crkvenac, pokrenuo čišćenje u nogometu i to je završilo sa milijardu nekakvih kuna obaveza. To se isto ponavlja 2010. Premijer Milanović, resorni ministar Jovanović, svi znate o tome, krenut ćemo u isušivanje, odnosno isušit ćemo močvaru. I tada počinje moj pakao i pakao nogometa i pakao hrvatske nogometne reprezentacije. Međutim, izdržali smo koliko? Ja sam izdržao 5 godina dok me 2 puta nisu spremili u zatvor, ali evo me izdržao, evo me, opet sam među vama. I slijedi prva optužnica i suđenje u Osijeku koje je u tijeku. Dragi prijatelji, optužnica je da sam nezakonito izvukao novac iz Dinama i oštetio Dinamo za 100 i nešto milijuna kuna, 130. Putem podjele transfera između Dinama i Modrića, odnosno Dinama i Lovrena. USKOK, odnosno državno odvjetništvo, smatra da je to napravljeno na kontu neregularne dokumentacije i stvarajući konstrukciju, a istina je sljedeća. Ovo sam vam pokazivao na press konferenciji u Sheratonu. Ovdje su ugovori 70 i nešto igrača Dinama, vi sve poznajete, koji su prije nego što sam ja došao u Dinamo, prije 2002. godine, ja sam došao 5.11.2002. godine, imali potpisan ugovor sa Dinamom o podjeli transfera. Takvih ugovora imate stotine u povijesti Dinama i takvih ugovora imate na stotine u povijesti Hajduka, Rijeke, Osijeka i drugih hrvatskih klubova. O Jugoslaviji i o svijetu da ne govorimo, radi se o milionima. Tako se radilo, nije to bilo ništa nezakonito, nego je to bio način kako klubovi koji su bili u neimaštini mogu plaćati igrače. Pa nisu mogli plaćati kao što plaća Mamić i Dinamo 300, 500 ili milijun eura plaću da bi Dinamo uzeo
cijeli transfer, nego su igračima rekli vi ćete igrati za 1000-2000 eura, ali ćete u budućem transferu sudjelovati sa određenim postotkom. I to je potpuno zakonito. Imamo sada tri svježa slučaja u Hajduku gdje igrač Vlašić i njegova obitelj dijelila postotak sa Hajdukom i napravili su sjajni posao. I obitelj Vlašić i Hajduk. Nećete od mene čuti da je Hajduk napravio loš posao. On ga je napravio jer nije mogao napraviti drugačije. Jer da nisu dali postotak obitelji i Vlašiću, ne bi Vlašić ostao u Hajduku i ne bi dobili ništa. Isto tako sa Kalinićem. Isto tako ako se sjećate razvikanog slučaja kad su odavde iz Dinama odveli Krančara investitori Pašalić i pokojni Pokrovac i Štimac u Hajduk. I naravno kad je Hajduk prodao Krančara, oni su rastavili lovu. Zašto su svi ti transferi u povijesti Hrvatske u redu, ali nisu u redu samo Modrićev transfer i Lovrenov transfer i gle čuda. Znate šta je kod ovih transfera, ne Vlašića, ne Kalinića i ovoga, nego ovih svih transfera prije? Zajedničko. Ovdje je 100 miliona maraka otišlo u inozemstvo na račune igrača i njihovih kompanija, da nikad Hrvatskoj niko nije platio jednu lipu poreza. Ti, Dario Šimiću, dobio si 5 miliona maraka na račun u inozemstvo. Ti, Zvonimire Bobone, dobio si na račun strica 12 miliona dolara u inozemstvo. Ti, Robert Prosinečki, koji proklinješ mene na pravdi Boga, nisam te u životu sreo, osim što sam ti bio navijač. Dobio si u jednoj minuti 6 miliona maraka na banku Santander za dolazak iz Sevilje u Dinamo za potpis. Plus plaću na to. Zašto šutite? Ja njima ne zavidim što su dečki uzeli novac. Ali nemojte prodavati demagogiju kako u hrvatskom nogometu ništa ne valja, kako ste vi pošteni, kako ćete vi prosvjetljenje donesti hrvatskom nogometu. Naravno, to vredi za Silvija Marića, to vredi za Bišćana, to vredi za sve druge koji su dobili novac u inozemstvo i nisu platili jednu lipu u Hrvatskoj. Ja sam tražio ovdje da se to pravilo promijeni, da postane rijetkost ili izuzetak ili da ga ne bude nikada. Samo u posebnim slučajevima kad drugačije nisam mogao. I Dinamo je prvo platio porez nekoliko miliona eura Hrvatskoj državi, a onda ostatak isplatio Modriću i Lovrenu. A onda smo Modrić i ja dogovarali našu privatnu podjelu temeljem privatnog našeg ugovora o ulaganju kojim sam ja imao kao poslovni čovjek s njim prije nego što sam ja došao u Dinamo. Prema tome ponavljam. I ako sam ja uzeo novac u Dinamo, pa onda su ga uzeli i Modrić i Lovren. Jer smo mi zajedno ništa nismo uzeli, kao što nismo uzeli, jer je sve na zakonu. Oni su dobili svoje što su zaslužili, država je dobila svoje što je zaslužila i ja sam dobio privatno kao investitor što sam zaslužio. Ili smo mi trebali svi biti u zatvoru. Ne mogu ja biti u zatvoru, a oni ne biti u zatvoru. Naravno da je to sve jedna velika magla. Naravno da je Modrić, sad ću vam otkriti ekskluzivu, naravno da je Modrić jedini do sad svjedok u povijesti Hrvatske, otkad je ovaj zakon i otkad ovako usko djeluje, došao u pratnji odvjetnika iz Splita Davora Radića. Ušetao u USKOK u nedjelju u 22 sata i 15 minuta je bilo ispitivanje Modrića te godine i cijelo vrijeme ispitivanje Modrića u USKOK-u je sjedio pored njega odvjetnik Davor Radić. Vi dobro znate i provjerite, to se sigurno nikad nije dogodilo. Jer svjedoci koji su ispitivani u svim drugim slučajima i u mom slučaju su terorizirani, maltretirani, priječeno im je, i ja imam napismeno njihove izjave od svih njih kojima je priječeno. I svi bi vrlo rado svjedoci kad bi išli na USKOK, išli u pratnju odvjetnika. Ali nitko to ne bi dozvolio. I ja vam kažem da nikad nitko nije bio od odvjetnika unutra, osim u slučaju Modrić, bio je Davor Radić iz Splita. Međutim, ja sam nešto uz vrhunske pravnike naučio.
Jedan je moj prijatelj, 41 godina. I sjedi danas među nama. Ispričavam se, uvaženi gospodin Miljević, ako smijem izgovoriti vaše ime. Hvala vam prvo što ste došli, to mi je puno znači, nisam znao da ćete doći. I kojeg sam nedavno zamolio da mi pomogne. Mi je dosta toga objasnio. I sada shvaćam puno stvari. Pa tako da znam da kad se ispituje svjedok na USKOK-u, niti mogu ja biti prisutan, niti može biti moj odvjetnik prisutan. Da prilikom ispitivanja svjedoka u ovom slučaju Lovrena ili Modrića, da mi pitamo pitanja koje hoćemo, da mi kažemo pa rekao si ovo, zašto nisi rekao ovo? Znači, nema mogućnosti da mi tamo djelujemo. Gdje imamo mi mogućnosti po zakonu da djelujemo? Na sudu. I Modrić i Lovren daju iskaz na sudu, istiniti iskaz, njihov vlastiti iskaz, bez ikakve prisule, pred prisustvom obrane, tužitelja i sudskog vijeća. I kažu, događaj se dogodio tako i tako. I Modrić kaže, nisam rekao tako kao što vi tvrdite ili kao što ste napisali. Nisam tako rekao. Ja sam rekao da sam sa Mamićem potpisao sporazum o podjeli novca između mene i njega temeljem našeg privatnog sporazuma. A aneks sam potpisao davno, prije nego što sam otišao. Međutim, USKOK je uvalio mu nešto drugo, zamjenu između sporazuma i tako dalje. Međutim, sve im je to džaba, jer jedino je normalno, a to je što su svjedoci u klubu i dokumenti u klubu, a to ovako izgledaju dokumenti, gdje je knjiženo transfer Modrića i Lovrena na temelju zakona. On se nalazi u knjigama Dinama, u poslovnim knjigama, on je knjižen na vrijeme i tu nema čak da Modrić kaže i da je. Ne vrijedi kad dokumentacija je potpuno suprotna, a ona je točno na vrijeme napravljena. Znači, čista, čista manipulacija. I sad gledajte dokud to seže. To, ta monstruoznost. Imate 82 svjedoka. Optužbe. Još nijedan nije bio moj. 82 optužbe. Svih 82 su svjedočili u moju korist, odnosno što meni paše. Svi vještaci koji su bili, još nijedan nije vještačio nešto što meni ne paše. I naravno oni vide da taj case loše stoji i naravno putem medija puštaju stalno nešto, puštaju. Nove istrage otvaraju i puštaju vijesti, selektivne i tako dalje. I podižu istragu protiv Modrića, njegove punice, naše šefice bivšeg računovodstva i Lovrena. Pa gdje to ima pamet? Postupak je u tijeku. Sud je jedino mjesto gdje se vodi suđenje i utvrđuje istinitost. A u isto vrijeme, kad svjedok ne kaže nešto što bi htio USKOK, odmah se podiže protiv njega istraga. Sutra će se podići optužnica, bez obzira što od toga neće biti ništa. Ali to je direktna prijetnja svjedocima u budućim procesima i utjecaj i na taj postupak i na sve druge postupke. Jer vi imate jasno, to se zove načelo, hrvatski načelo kontradiktornosti ili kako se to zove po konfrontacijsko načelo. Konfrontacijsko načelo, znači sud u Strasburu je natjerao Republiku Hrvatsku svojim odlukama, odnosno Vrhovni sud Republike Hrvatske, koji je već najmanje u 50-ak slučajeva već primijenio praksu i pravilo suda u Strasburu o konfrontacijskom načelu. Što to znači? To znači da čovjek može, zdravo seljački prevedeno, reći USKOK ubio sam čovjeka i doći na sud i reći ja nisam ubio čovjeka. Uzima se samo ono što je on rekao na sudu. Naravno, sve druge dokaze. Inače, vi znate za poznati slučaj suđenja meni, u slučaju Murić, gdje su mene teretili tri osobe svjedoka,
koja su na sudu svjedočila dijametralno suprotno od onog što su rekli odvjetništvo i sutkinja donesla oslobađajuću presudu upravo na bazi konfrontacijskog načela. Prema tome, ko je taj prljav tako? Ko je taj monstrum? Kako se on zove? Kad može ikonu hrvatskog nogometa, mučenika hrvatske države, to je Luka Modrić, ne zaboravite zašto ga naziva mučenikom. Obitelj Modrić je morala izbjeći iz Obrovca, gdje im je djed ubijen na pragu u onim nesretnim događajima, gdje su bili izbjeglice dobrih 10 godina i gdje je Luka Modrić došao u Dinamo kod mene kao izbjeglica. Čovjek koji ništa ne zna nego raditi, žrtvovat se za nogomet od jutra do sutra. Čovjek koji voli hrvatski nogomet i hrvatsku državu svim svojim bićem. Čovjek koji je 3 puta u posljednje 3 ili 4 godine bio prvak Europe. Čovjek koji je bio 3 puta svjetski prvak u zadnje 3 ili 4 godine. Čovjek koji je ove godine proglašen za najboljeg veznog igrača svijeta. Ma ko si ti birokrato? Ko si ti službeniče? Ko ti je dao, koja je to sramota, koja ti je to vlast dala da ti maltretiraš toga Modrića, toga Lovrena, prokazuješ ga kao lažnog svjedoka jer se to ne uklapa u tvoje mračne planove. Pitam našu vlast ko je omogućio tim luđacima da Modrića koji gine za hrvatsku dres, koji nosi šahovnicu i traku na ovoj ruci, a svi znaju da nije kriv. Svi znaju da nije kriv, ali ima onih kojima bi odgovaralo da je lažno svjedočio jer bi na temelju lažnog iskaza mene mogli konačno se riješiti i ostvariti svoje mračne planove. I upozoravam te činovnike, upozoravam ih, nećete imati mira, ne u smislu prijetnje, ne u smislu fizičkog obračuna, nego nećete mirno spavati jer ste prljavštinama radili to Modriću i Lovrenu. Sram vas može biti. Da mi iz dana u dan imamo da onaj obskurni The Sun kaže Lovren će se pojaviti za 2 dana u Hrvatskoj, mora se pojaviti za 2 dana ili inače ide 5 godina u zatvor. Pa smo to našim hrvatskim nogometašima i sportašima priuštili. Jer s njima napadamo prvenstvo svijeta u Rusiji. Kakvi smo to ljudi? Kakvi smo to ljudi? Sram nas može biti. I ako ima malo poštenja i pravde, tražim od vlade, od premijera, od predsjednice, od ministra pravosuđa, od saborskog odbora za pravosuđe, od Državnog sudbenog vijeća, od predsjednika Vrhovnog suda, da se umiješaju i da prekinu tu farsu koja se radi Modriću i Lovrenu. Jer to je ruglo, time se ne sramote oni kao osobe samo. A i oni to nisu zaslužili. Nego se sramoti hrvatski nogomet i hrvatska država. A pogledajte šta su u stanju žrtvovat samo da bi ostvarili svoju mračnu želju da mene eliminiraju. Imamo drugu optužnicu koja nije potvrđena. Dragi prijatelji, evo vidite ovdje ove 4 kutije. Tu je 217 ugovora. Oni idu od 2004. godine do 2017. Vidite kako su lijepo posloženi sa tabelama, sa svime. 217 ugovora koje je Dinamo napravio u vrijeme od 2004. godine do 2017. 217. I svi su napravljeni po istom zakonu i po istom modelu. Pa recite mi, molim vas, zašto je 29 ugovora u kojima se spominje moj sin i njegovi partneri kriminalno djelo, fiktivno djelo, fiktivni pravni posao, a svi ostali su u redu? I Argentinci, i Čilanci, i Crnci, i Afrikanci, i Srbi, i Bosanci, i Švicarci, i Englezi koji su radili posao
i plaćeni su za svoje usluge. To je sve u redu, to ne procesuiramo, ali procesuiramo tamo gdje je obitelj Mamić. Kako ćete dokazati, kako ćete obraniti to da ste selektivno radili i da ste pakirali obitelji Mamić? Inače, zahvaljujući opet mom odvjetniku, gospodinu Miljeviću, on je na zadnjem optužnom vijeću gdje se je trebalo pripremiti optužnica, zatražio da se optužnica protiv mene i ostalih okrivljenika odbaci. Dobro ste čuli. Tražio je u zaključku svog podneska, koji je evo ovdje, podnesak gospodin Miljević, na kraju traži da se optužnica odbaci jer ju je podnio, radio i potpisao neovlašteni tužitelj. Zapamtite, i prva optužnica protiv mene i druga optužnica protiv mene koja nije potvrđena, ako u ovoj državi ima malo poštenja pravde i ako se poštuje zakon, moraju biti obustavljene. Isti čas. Ja se nadam da će po zahtjevu gospodina Miljevića to sud tako i cijeniti. Ako se desi da to sud neće cijeniti, to će cijeniti, nadam se, hrvatske druge institucije, Vrhovni sud Republike Hrvatske i Ustavni sud Republike Hrvatske. Nadam se da neće doći do onog najružnijeg, da se sramotimo da o tome presuđuje sud u Strasburu, a slučaj je po zakonu hrvatskom jasan da ne može biti jasniji. Ne postoji ni jedno drugo rješenje, jer gospodin Miljević, osim što je bio najpametniji student svih vremena u Hrvatskoj na pravnom fakultetu, je konzultirao i najveće autoritete Hrvatske, među kojima su, neke ću namjerno prešuti da im ne napravim sada zlo, koji su dali svoja mišljenja pismena, ali ću citirati čuvenog doktora Grubišu, suca više desetljetnog koji je sudio na sudu Vrhovnom Republike Hrvatske, pa ću citirati akademika Diku i njegove radove, pa čuvenog profesora doktora Triju i njegove radove, pa današnju zamjenicu predsjednika suda, gospođu Garačić, koja je imala presude već na tu temu. Ne znam kako će struka i institucije Republike Hrvatske pravosudne moći ignorirati zahtjev mog odvjetnika da se optužnice protiv mene i ostalih odbice, jer ih je radio i potpisao neovlašteni tužitelj. I sada, kako to njima stalno curi, ne mogu svoje mračne planove ostvariti, dolazi ova zadnja istraga i to je u stvari prelilo čašu zašto se ja danas pred vama nalazim. Naime, u jednom danu je na temelju poreskog uskoka Ministarstva financija uskok kao sastavni dio državnog odvjetništva podigao istragu u istom danu. S tim da bi ja otputovao 26. u Emirate kod mog brata Zorana, što činim svake godine sam u Emiratima, i 28. policajac dostavljač mojoj kćerki uručuje taman pola sata prije nego što ona trebala poletiti k meni u Emirate, uručuje zahtjev za istragu. Ne treba tu biti odvjetnik, ne treba tu se znati zakon. Nemoguće je da tako jedan važan dokument se može predati nekom drugom osim onom na koga se to odnosi. I naravno, šta će moja kćerka s time? Ja sam u Emiratima, ona me zove telefon, kreće na aerodrom prema meni i ja kažem daj to nekako kćeri pošalji po nekome do doktora Miljevića. I znači doktor Miljević bez, a on u isto vrijeme ide sa svojom obitelji na odmor. Ja sam sa svojom obitelji na odmor. Oni uručuju i žure se i već odmah prvi dan
odnosno zadnji dan stare godine, već zovu gospodina Barišića na županijsko državno odvjetništvo i provode ispitivanja, a meni nisu uručili još uopće ovaj zahtjev za istragu i ne znaju ko mi je odvjetnik, nisu ni mom odvjetniku uručili. Naravno, ne znam da li vam je promakla činjenica da više nije USKOK. Inače, USKOK je ispitivao ljude i u toj istrazi, ali je 20. prebacio na županijsko državno odvjetništvo. Jer su shvatili, vjerojatno, da Mišković i Petković to više ne mogu raditi. Jer su neovlašteni tužitelji. I sad, ja ću još jedanput na tu temu reći. Još jedanput ću ove papire pokazati. Znači, u vrijeme kad oni kažu da sam ja od 2004. godine do 2007. godine neovlaštenog, kao ovlaštena osoba, neovlašteno raspolagao sredstvima Dinama koje smo tad imali na računu u Hypo banci u Klagenfurtu, te da sam Dinamo oštetio za 2.600.000 eura, ja pokazujem, ja sam vama pričao što je Dinamo bio 2000. godine. Ja sam vama pričao što se desilo sa Dinamom 2004. kao stečaj. Želeći vam reći u kakvom se kontekstu, odnosno ne kontekstu, nego u kakvoj se situaciji, kontekst vremena, u kakvoj situaciji se tada Dinamo nalazio, nije postojao. I ja sam zbog prijeteće nesposobnosti plaćanja i opasnosti nelikvidnosti kluba, opasnosti da i udruga građana s kojom smo mi nastavili 2004. raditi, jer je dioničko društvo otišlo u stečaj, Dinamo ne izgubi status kluba, ja sam počeo posuđivati te novce i posudio 83 milijuna kuna. Osim toga, ja sam u poslovnim bankama u ime Dinama, konkretno u Hypo banci Zagreb, desetke milijuna eura podigao za Dinamo, ali dajući kolaterale, odnosno garancije imovinu moje obitelji, moje mame Luce, mog oca Josipa, moje braće, pa čak i moje bivše žene. Toliko sam bio lud za Dinamo. Znači, Dinamo nije mogao dobiti euro kredita, jer je insolventan. Ja sam davao novac, ja sam dao imovinu, mogao sam ostaviti sve što su moji djedovi, pradjedovi, očevi i majke šta su stvarali, mogao sam ostati bez Dinama u sekundi. I gledaj sada, 15 godina kasnije, oni idu utvrđivati moju odgovornost kao ovlaštene osobe. Usput, iako sam ja palio potvrde i dokaze o davanju novca mog vlastitog za dugove i obaveze Dinama, skrivajući sam od sebe, ipak je nešto ostalo. Pa sam ovdje, ovdje formirao potvrde igračima, trenerima i njihovim odvjetnicima kojima sam ja plaćao u gotovini obaveze Dinama. I ja ću sigurno zajedno sa mojim odvjetnikom obraniti moju čast i čast Dinama, jer ja, osim što sam ginuo cijeli život za Dinamo, što sam davao nekritički, što sam sve na kocku dao, cijelu obitelj na kocku za Dinamo, pogledajte vi sada tu inverziju. Ko je Zdravko Mamić? Da li je Zdravko Mamić lopov i kriminalac kojem ne treba ni redovno suditi, njemu treba presuditi ako je tako opljačkao Dinamo? Ja bi tako presudio Zdravku Mamiću ako je opljačkao Dinamo. Ili je Zdravko Mamić osoba koja je spasila svojom luđačkom ljubavi, svojim vlastitim novcem, novcem svoje obitelji, imovinom svojom obitelji, dovela do toga
da postoji danas Dinamo koji je tvornica trofeja. Moj period je najveći period i najuspješniji period u povijesti Dinama. Sada u Dinamo ovog časa dok mi pričamo ovdje, 289 ljudi radi u Dinamu i prima plaću. 289, gospodo. Nabrojite od 1 do 289. A tu ima plaću i čovjek koji ima 2 miliona eura godišnje. Tu tete čistačice imaju po 1000 eura neto sa dodacima. Pitajte malo ovdje zaposlene ljude kako živi od kad je Zdravko Mamić tu. 47 godina sam tu. Od onog famoznoga Cvebe i rukometnog kluba iz Bjelovara, 68. do danas, 47 godina sam tu. 71. sam došao. Nemam ništa u životu, sve sam dao za Dinamo. I obitelj sam žrtvovao za Dinamo. Sve sam stavio na pad. Pa je li moguće, kakvi smo tu ljudi, što se to desilo u Hrvatskoj? Pa zašto ti ljudi, zašto to i ljudi ne procesuiraju ljude koji su opljačkali Hrvatsku u privatizaciji? Pa zar nije predsjednik Josipović progurao zakon u kojem nema zastarijevanja za privatizaciju? Zašto ne procesuiraju tu pljačku, pljačku nezabilježenih razmjera? Zašto ne procesiraju pljačku u nekoliko tisuća predstečajnih, lažnih, fiktivnih, nezakonitih, nemoralnih, stečajnih postupaka? Zašto ne usmjere snagu na desetine tisuća nezakonitih stečajeva kroz koji se opljačkala Hrvatska? Gle, važno je samo Mamića zgromiti i kroz njega Dinamo. Pa šta sam ja bio laden? I sam ja vođa ovih ajsilovaca? Pa pustite me ljudi na miru. Pa gdje je zakon? Gdje je presumpcija nevinosti? Pustite me samo da živim i da radim. I neka mi sud sudi po hrvatskim zakonima. To ja jedino tražim. Imam pravo, što kaže Ana Pokoju duši Rokavina, dajte mi život, želim život. I ja želim život, imam troje djece, imam unučari, ja želim život, imam pravo. Nisam splašen, nisam kukavica, ali imam pravo valjda danas u 21. vijeku tražiti pravo na život i pravo na pravično suđenje. Nemojte mi suditi politički, nemojte mi suditi kroz svoje političke prljave spletke. Neka to obave suci u redovnim postupcima. A dok oni to ne presude, ja sam potpuno nevin čovjek kao i svatko od vas. Pa ja sam otvorio tisuće i tisuće radnih mjesta. Tisuće, gospodo, radnih mjesta. Nikad u eri Zdravka Mamića, a bio sam vlasnik i diskoteka, i kafića, i privatnih tvrtki, i Iverice Bjelovar, koju sam prodao najvećem proizvođaču iverice na svijetu i danas radi pet puta bolje nego u moje vrijeme. I bio sam suvlasnik Badela Sesete. I da vam samo kažem, pred vama sjedi najsiromašniji čovjek u Europi u odnosu na količinu novca koja je kroz moje ruke prošla. Ovi prljavci, jer sam sve potrošio za Dinamo i za prijatelje. I u humanitarne svrhe. Koliko su oni prljavi? Koliko su prljavi? Vidite ovaj stik. Ovaj stik imamo ja, Ministarstvo financija i možda USKOK. Dobri ljudi su mi ga dali. Na tom stiku je između ostaloga observacija mene, mog brata Zorana i moga sina Marija za period od 98. godine do 2007. godine. Preko mog računa je prošlo 270 miliona kuna. Od 98. do 2007. Od mog Zorana 101 milion kuna. A oni pakiraju u istrazi
Da sam ja sa Dinamovog računa podigao 900.000 eura i stavio na svoj račun u Privrednu banku, pa kako su baš od tih 14 miliona eura prometa po mom računu konstatirali baš da tih 900.000 sam ja stavio koji su podignuti sa toga? Naravno, jer manipuliraju sa podacima, jer selektivno vole stvari. A istina je da je moj rođak Robert Mamić bio direktor Trezora u Privrednoj banci i da sam ga ja pitao, Buraz, vidim svi trguju sa tim dionicama i ne znam čim se ne, ja imam neku lovu, ja o tome ne znam ništa, šta misliš, šta bi bilo dobro, on kaže, Buraz, kupi dionice i ide. I ja dug 900.000 eura u Privrednu banku, on mi je kupio dionice INA, ja sam zaradio jedno 3-4 puta na tome. Ali baš, pazi ti, 900.000, to je Dinamova lova. Je u tvojoj bolesnoj glavi. Što mi danas imamo? Imamo Dinamo pun trofeja, koji je najbolji klub jugoistočne Evrope. U zadnje vrijeme, od kad sam ja tu. Imamo Dinamo koji plaća 289 zaposlenih ljudi ovdje svaki mjesec. Imamo Dinamo u koji nije vlast i nije kako su mnogi vaši kolege manipulirali da je Dinamo živio na pipi gradskog proračuna, jer je Dinamo uvijek neuporedivo više uplatio u gradski proračun nego što je dobio za održavanje stadiona i za stručnu pomoć u omladinskoj školi. Dinamo je uložio 15 miliona eura svoje vlastite likvidnosti. Pa vi danas civilizirano sjedite u ovoj predvorani, pa mi danas imamo hotel za igrače, pa mi imamo danas najmodernije svlačionice za naše igrače, pa mi umjesto kugli i diska koje su bile gdje su naši igrači trenirali, danas imamo moderne terene i umjetne terene i reflektore i tako dalje. Prema tome, moja uprava je jedina uprava u povijesti Dinama koja je vlastitu likvidnost ulagala za boljitak imovine grada Zagreba i za bolje uvjete zagrebačkoj djeci. Imamo Dinamo koji je u Europi igrao pod mojim vodstvom oko 120 utakmica evropskih u zadnjih 10, 11, 12 godina. Oko 120 evropskih utakmica. Iza koji zna cijeli svijet. Imamo Dinamo koji je druga najbolja škola u Europi. Druga najbolja omladinska škola u Europi. Imamo Dinamo koji danas udara i postoji u temeljima hrvatske nogometne reprezentacije, jer je veliki broj igrača ili većina igrača ponikla u nogometnom klubu Dinamo. Znači, mi sudjelujemo i u afirmaciji i razvoju hrvatskog nogometa i promociji hrvatskog nogometa i hrvatske države putem nogometa. Imamo Zdravka Mamića s druge strane, na kojeg je otvoren lov nezapamćen ikada na ovim prostorima. Ne glumim žrtvu, ali ovo nije normalno. Nije normalno. Pa ako si braco nešto uzeo, ako si nešto, zato ćeš i odgovarati. Postoje zato sudovi i neka ti sudi. Ali mislim da dijelite moje mišljenje da ovakav pogrom cijelog sustava i korištenje cijelog sustava da se slomi jednog čovjeka, da je još nezabilježeno. Imamo čovjeka danas je 47 godina kako sam ja u Dinamu. 47 godina. Nemam drugog života osim Dinama. Kupovao sam sirotinje stanove, kupovao sam sirotinjama klavire, kupovao sam sirotinjama respiratore da mogu disati bolesnoj djeci. Među prvima sam sudjelovao u zakladi Ana Rukavina. Sudjelovao sam i kao fizička osoba i kao nogometni klub Dinamo, kao direktor u obrani hrvatskih generala. Sudjelovao sam u obrani i plaćanju obrane hrvatske šestorke iz Herceg Bosne.
Ne znam, u obnovi Vukovara na razne načine gledam prilog na TV Novoj u nedjelju iz općine Martijevac. Neka mi ispričaju ako sam pogriješio pored Požege, gdje načelnik je donio odluku da se 42 studenata stipendira sa po 1000 kuna. 1000 kuna godišnje po studentu. Veleban potez načelnika. I veleban potez Nove TV koja je to promovirala. I tako stalno treba promovirati. Treba promovirati kad gradonačelnik Gospića da svoju plaću za stipendije studenata iz Gospića, iz Like. Ali prijatelji, ja 42 tisuće kuna dnevno podijelim ljudima u problemu. I to od kad sam se rodio. Pa zašto moje ni jedno djelo se ne može valorizirati? Zar nije moje djelo ništa ovo sve što sam ja prošao u svojim životu, u svojih 50 godina? Od 68. od tog lupanja glavom zbog primljenog gola Dinama u Bjelovaru do danas kad sjedim pred vama. Zašto smo takvi? Zašto to radimo ljudima? Ja bih mogao sad pričati satima i danima, ali ću završiti. Molim sve one koji odlučuju. Samo da me puste na miru, da živim, da se ponovo smijem, da znam da sam čovjek i da puste ljude u pravosuđu čiji je posao da pošteno obavljaju svoj posao. Da ih ne stavljaju pod pritisak, da ih ne ucjenjuju, da im ne prijete sve što im rade. Svi suci i svi ljudi koji prema meni postupaju su ucijenjeni i prijeti im se da mi se mora doći glave. Ja to znam, neću vas s time zamarati, s time će se boriti moj odvjetnik. Ja sam danas puno htio ovdje pričati da me oni koji su mlađi upoznaju, da znaju tko sam, što sam u životu radio, čime sam se bavio i da im pokažem jedan moj početak, moju žrtvu, moje djelo i ono što mi je društvo na kraju za tu žrtvu i djelo napakiralo i napravilo. Hvala vam na strpljenju.